Ovako je to zvučalo sinoć na koncertu osječkih glazbenika koji su zapjevali poznate pjesme još poznatijeg Olivera Dragojevića. Bila je vizija da to odradimo u Hrvatskom narodnom kazalištu za sve naše sugrađane, da budu besplatne ulaznice. Međutim, evo, zbog raznih okolnosti, ipak smo ovdje, nismo odustali i evo, pokazali smo da mi želimo svirati, želimo pjevati, da to ljudi žele čuti, naši gosti, naši prijatelji, da su opet prihvatili tu ponudu, da zapivamo, zasviramo, što da ne, ususret Porinu, tjednu Porina. A i Porinovci itekako zadovoljni onim što su čuli i vidjeli. Baš odlično, ja sam inače iz Splita pa me ovo, malo me vraća u Dalmaciju, ovo, malo je full vitra došao. Osječka ekipa je stvarno super, glazbenici su odlični i pjevači koji se izmjenjuju nešto poznati, nešto manje poznati, ali svi su ono na dobrom levelu, tako da evo, uživamo. Sama dodjela nagradne Porin bit će u Osječkoj dvorani Gradski vrt u četvrtak s početkom u 20 sati. Pripreme idu više nego dobro. Što se tiče produkcije, ona je pri kraju, dakle danas se završavaju zadnje stvari vezane uz binu, danas evo, smo baš bili u dvorani i gledali smo, to će stvarno super izgledati, ogromna je produkcija, dakle bina zauzima skoro polovicu i malo više od polovice dvorane. Publika će biti na tribinama, tamo će biti ljudi koji su kupili karte, neki nominirani, neki naši uzvanici, uz VIP stolove koji će dole pratiti cijelu manifestaciju. Bit će odličan glazbeni program, bit će nekih iznenađenja pripremamo, tako da mislim to je nekih 2 sata, 2 sata 15 minuta, će stvarno mislim proletjeti svakome kao što svake godine proleti. Prije same dodjele nagrade Porin, za koju je podsjetimo Damir Urban dobio najviše, čak 8 nominacija, Osjećani, kada je glazbeni dio programa u pitanju, u kafe baru Trica večeras mogu uživati u koncertu benda Ehos, a u srijedu Željka Jake Prša, jazz benda.